Veljko Marić 5 godina radio kao vozač kamiona. Uhićen je 2010. na srpsko-bugarskoj granici i odvezen u Beograd. Izveden je pred istražnog suca uz optužnicu da je 1991. kao pripadnik hrvatskih oružanih snaga u selu Rastovac ubio Petra Sljepčevića, hrvatskog državljanina. Marića je Visoki sud u Beogradu 2011. osudio na 12 godina zatvora. Teško mu je, razočaran je institucijama hrvatske vlasti, prvenstveno hrvatske vlasti. Veljko Marić je isključivo hrvatski državljanin. Događaj za kojega se tereti dogodio se na području Republike Hrvatske. Žrtve su također žrtva na koju je koja se spominje i za koja mu se stavlja na teret je također hrvatski državljan. Prema svakoj logici suđenje je trebalo biti u Republici Hrvatskoj. Srbijansko je tužiteljstvo protiv Veljka Marića pokrenulo još jednu istragu zbog sumnje da je 1991. na području Grubišna polja počinio ratni zločin protiv dvoje civila. Istraga tapka u mjestu, Srbija krivi hrvatsku stranu. Tek 2 godine nakon presude Hrvatska je zatražila da Marić kaznu zatvora izdržava u Hrvatskoj. Srbijanska strana to je odbila, tvrdeći da postoji zapreka za izručenje. Slučaj Veljka Marića postao je i političko pitanje. Što se tiče Veljka Marića, obzirom na stav predsjednika vlade Srbije koji je i kad je bio ovdje i meni rekao, mislim da možemo očekivati da se taj problem skoro riješi. Mislim da je premijer Srbije rekao da će se lično založiti za jedno zajedničko prihvatljivo rješenje ovog problema, pre svega iz humanitarnih razloga. Veljko Marić će ostatak kazne izdržavati u Hrvatskoj.